тебе, з якою ти з нею не знайомив, це подержава Івана. Мама і твоя сестра су понусні на тебе. Понусні, що ти не з інак чир, а наша сестра. Jako te volimo i tužni smo kad na tvom licu vidimo suze. Želimo da na tvom licu stalno bude osmijeh. I da ga suze ne prekrivaju jer ti si nešto najljepše u našim životima. Moramo ti reći i nemoj da te sada ovo rastuži i da budeš tužna. Jer nije vrijedno tvoje tuge. Tvoje Ante, kako ti kažeš, skroz te zaboravio. Više ne mislim na tebe. Krenuo je novu stranicu u svom životu. Ima novu djevojku i zato me više ne želi znati. Stani, se strašno. Ti dobro. Ništa, on ti ima novu djevojku i tako. Možda se nisi nadala ovom pismu. Tvoj sadašnji Ante u kući. I ti nešto je najljepše što čovjek može vidjeti i poželiti. Sletke ste poput najslađeg bombona na svijetu. Tvoja mama želi da ti budeš jaka kao i do sada i da ne misliš na Antu Lovrića, nego na Antu koji je sad uz tebe. Volim te najviše i uz tebe sam. Vas da si govorila da u svemu ideš do kraja, pa tako želim da sad bude. Ti nisi vrijedan moj život ubiti. Bravo! To je bi teško, ne želiš ti preći, onda odi van, onda odi šetat van. Žao sam na početku kao i rao, kako sam god mogu zbog tog Ante našeg. Ana je posle ono, prošla na volj, kada si ti cijelo vreme, i posle kuješ kada si ti htjela pustiti, meni je bilo ono. Što kad sam htjela? Ne znam što si htjela, ali kad si skužila to u pismu, onda ti je bilo malo drugačije. Onda si tek skužila da on, malo hoćeš, malo nećeš, pa malo ovako, pa malo onako. Znaš, ono nikad nisi sigurna, ono, pre tog pisma nisi bila sigurna što bi, što ne biš. I sad kad sam dobila pisma? I onda mi cijelo vrijeme predbacaš da mi to smeta. Uopće, niti da me taknulo kuži što, u smislu da me povrijedilo ili tako nešto, ti cijelo vrijeme siliš, a ti ovo, ti ono, šta ja ovo? Pa zašto mi ješ da to mene reći tako, ono, da su me povrijedili, ne znam kako utjecala na mene? Sad što si ti muško, muški to drugčije doživljavaju, pogotovo ti. Koliko puta sam ti rekao da nisam? A meni se ne da to ponavljati, niti dokazivati. Ili mi vjeruješ ili ne vjeruješ, ja na tome radim. Kad mi neko ne vjeruje, baš me briga, razumiješ? I to je to. Želim ti stvarno skakati u svakom problemu ako ti treba, uvijek. Razvali, ti mogu vjerovati ono što si rekao. Jer prije tri dana, mislim, logično, odlučio je ponošao, jel? Ovdje mi se ne da stvarno nikakve ljubavne scene izvađati, ni ovo, ni ono koji što se imaju tamo. Mislim, općenito, bez obzira. Ljubavne scene. Jesi takav tip? Pa kako je ljubavne scene? Što bili, ti to rekao ljubavna scena? Nije. Nego? Nego. Što ti dođem u krevet i znaš te najveće u svom krevetu? Nije na to ljubavna scena, rekao sam. Nego što je ljubavna scena, reci mi. Jesi rekao da mi je glupo pojena dva puta? Ako nisi prvi put zapamtila, ne znate šta govori drugi put, pogotovo ne sad. To me malo promijenilo, potrestao, već sam ti rekao. Koje? Neka stvar. Koje? Koje? Šta misliš koje? Koji je? A šta mi ziš koji je? Ovo, moj ponašao. Ne. Neka stvar. Moj ponašao. Razumiješ, bez sam dijel, bez sam skulija. I onda mi se malo pomutio u umu, veš. Ajde te. Nisi ti krijao? Nemoj tu pričati.